je li grijeh ići na ekskurziju odgojno obrazovni cilj ekskurzija kao što je poznato ekskurzija je putovanje na završetku jednog ciklusa školovanja kao takva po sebi je jedno neutralno sredstvo koje kao i u svim sličnim slučajevima dobiva moralnu kvalifikaciju preko načina na koji se koristi kada bi ona ostvarivala one pozitivne ciljeve radi kojih je nastala ne bi uopće bilo potrebno njom se baviti Međutim, nažalost, to se ne događa, što je vidljivo već istoga što danas u pravilu nitko od mlađih, a niti velika većina roditelja ne zna njezin pravi smisao. Tko naime još drži da maturalno putovanje pomaže u stjecanju znanja i odgoja. Stvari stoje upravo suprotno, jer ono u praksi, nažalost, ogromne većine služi za prenošenje mnogo čega negativnog. Ova tvrdnja zvuči sablažnjivo, jer je nečuvena, iako svi znamo sve, ali nitko se ne usuđuje javno to izreći. Pa čak i kada se izrekne istina, kao u slučaju majke koja se oglasila pismom u glasu koncila 10.10.2010. broj 41 strana 31, ukazujući između ostalog i na to da u agencijskoj ponudi maturantima za amsterdam uredno stoji kao dio programa posjet zloglasnoj crvenoj četvrti njezino ime i prezime nisu navedeni nego su zadržani u uredništvu zato je kao prvo potrebno osloboditi se straha i izići iz pogubne šutnje držeći se činjenica i učinaka Što se radi na ekskurzijama? Mladi odlaze na ekskurzije s nakanom da bi se zabavili, pa noći provode u diskotekama, a danju putuju i spavaju. Nije problem što kući dođu umorni i nenaspavani, jer se to da nadoknaditi. Prava šteta često nepopravljiva nastaje na moralnom i psihičkom planu. Ples naime nije dovoljan nego se za takozvani provod traže poroci i to u svim dostupnim varijantama. Neki se napiju prvi put, neki prvi put uzmu drogu, jer je lako dostupna odmah u samim diskotekama i već po cijeni od 5 eura. Neki se pak odluče na eksperimentiranje sa spolnim odnosima, tako je na jednoj ekskurziji 90% momaka imalo plaćeni seks s prostitutkama. Mnogi, ako ne i većina, kombiniraju sve navedeno skupa, držeći se onoga što luđe, to bolje. Mladi svjesno traže izazov iskustva onoga što znaju da je zlo i što inače ne bi sebi dopustili sa nesvjesnim uvjerenjem da je to najbolja nagrada za naporno školovanje koje su priveli kraju. Svakome su dostupne ove spoznaje o pogubnom djelovanju ekskurzija, ali ništa ne poduzimamo, te ih tako neizravno, a nerijetko izravno odobravamo. Roditelji to još i financiraju, često uz velika odricanja, i tako postaju podupiratelji i sponzori. Kako uopće shvatiti da oni koji žele dobro mladima, koji su odgovorni za njihov odgoj i koji se godinama trude da im pomognu postati dobre osobe, sada postanu oni koji ih šalju u nešto što će u trenu ugroziti sve postignuto, a mnoge baciti u ponor ovisnosti. Ako se kod nekih ravnatelja i profesora može još i pronaći objašnjenje u materialnim stimulansima koje na crno dobivaju od putničkih agencija, posve je neshvatljivo da sami roditelji rade protiv one koji su im najdraži. Kršćanski stav prema ovakvim ekskurzijama Gledano s kršćanskog stajališta, ekskurzija je prava poganska inicijativa – koja na pragu zrelosti razara teškim grijesima ono što je još opstalo od kršćanskih vrednota, preobražavajući uvelike dotad praktične vjernike u praktične nevjernike. Svaki teški grijeh uzrokuje otpad od Boga i zato se i zove smrtnim. Odgovor na pitanje postavljeno u naslovu je stoga samo jedan ekskurzija, ovakva poročna kako danas redovito imamo, jest smrtni grijeh kako za one koji na nju idu, tako i za one koji im to organiziraju i omogućuju jer tako na razne načine sudjeluju u tuđem grijehu. Doista, ako se ništa loše i ne dogodi pojedincu, ipak već ulaziti ili slati nekoga u situaciju bliže grešne prigode, jest zlo. Otežavajuća okolnost jest i to što je riječ o maloljetnicima. Rješenje stoga u sadašnjoj situaciji rješenje jest da svi oni koji žele dobro mladima a posebno kršćani jednostavno bojkotiraju ekskurzije to nisu radne akcije u komunizmu na koje smo bili prisiljeni slati mlade kako bi ih se kvarilo po nalogu partije imamo mogućnost izbora i dužni smo je koristiti pa makar na početku bili u u zemljama zapadne europe školska ekskurzija je u pravilu nepoznat pojam i nikome ne nedostaje, dok je kod nas u Hrvatskoj postala društveni imperativ koji još dodatno proširujemo sa gimnazijalaca na osnovce i to ne samo u osmom razredu, nego već i u četvrtom. Nije lako ići protiv vladajuće struje, ali valjda imamo barem još toliko ljubavi prema vlastitoj djeci da možemo smoći snage za zauzimanje jasnog stava i pružanja odlučnog otpora. Kad raskinemo sa zlom praksom, onda se otvara prostor dobrim alternativama, poput duhovnih vježbi koje se nude u irskoj maturantima i na koje idu i oni koji nisu vjernici, radi druženja i jednog duhovnog iskustva, hodočašća ili stvarno korisnih putovanja. Na ovakvim pitanjima možemo se oslobađati poganskih praksa, ohrabrivati druge da se bore za istinsko dobro mladih i davati svjedočanstvo svoje vjere. Don Josip Mužić